Bio je to običan dan na sasvim običnoj livadi. Do ovog časa. Bog, zovem se Maja. Prva velika filmska avantura naše male pčelice... Maja, čekaj, Maja! Upravo je počela. Košnica je u opasnosti. Stršljeni su provalili i ukrali nam matičnu mliječ. Moramo je vratiti. Kraljičin život ovisi o njoj. Malo sam zbunjen. Što ćemo sad? Ja idem prva po matičnu mliječ, a vi letite za mnom s kraljicom. To je opasno. Ti si samo jedna mala pčelica i... Dvije male pčelice. I cijela livada puna prijatelja. Okreni se! Razumijem! Predajem se. Razumijem, predaja. Uživaj! Dođite u Majin svijet. O, slatkišu. I otkrite zašto je prijateljstvo toliko važno Maji. Kraljica nas treba, Pavo! Moramo nešto poduzeti! Ne bi se, spasit ćemo te! S Majom, Pavom i Flipom. Pčelica Maja.